Ovo jutro vodimo vas u dalmatinsko selo Štikovo, u kojem pored malobrojnih Hrvata danas živi svega 20 Srba. U selu postoje dva hrama, jedan rimokatolički, a drugi pravoslavni, a oba su posvećena Svetom Luki. Štikovljani su prije nekoliko vijekova svi bili pravoslavne vjere, ali ih je u određenom trenutku istorija razdijelila na pravoslavne i rimokatolike, na Srbe i Hrvate. Na 16 km od Drniša u prostranoj kotlini podno Kozjaka i Svilaje ugnjezdilo se selo Štikovo. Prije posljednjeg rata u selu je živilo preko 300 Srba. Danas ih je 15 puta manje. U Štikovo je danas malo i Srba i Hrvata. Svako od njih nosi svoju posljeratnu muku. Štikovo je specifično selo po mnogo stvari. Recimo, ono je malo izdvojenije od ostale ovih naših sela. Nekako nije grupisano kao što je dole po Kosovu Dalmatinskom, Biočić, Tepljuh, Miočić, Kanjane, sve to nekako vezuje se jedno na drugo. Dok je Štikovo izdvojeno od njih i zbog te svoje nekako izdvojenosti od njih je na neki način sačuvalo svoju autentičnost, etnološku autentičnost, tako da recimo danas Štikovljani imaju svoju sačuvanu narodnu nošnju, mušku i žensku, imaju svoje kolo sačuvano, imaju svoju pjesmu, napiju svoj sačuvan, autentičan, što recimo druga sela dole bliže Drnišu nemaju. U selu su danas dva hrama, jedan pravoslavni, drugi rimokatolički, a oba posvećena svetom apostolu Luki. Korijen ovdašnjih ljudi je isti, ali ih je u jednom istorijskom trenutku vjera razdvojila. U samom Štikovu postoje dvije crkve Svetoga Luke. Ova ovdje ispred koje se mi nalazimo je pravoslavna crkva i ima još jedna crkva Svetoga Luke koja je katolička crkva. I u nju dolaze katolički vjernici, Vujević, tu je prezime Vujević, koji su katolici u Štikovu. Ostala prezimena su pravoslavni. Mi imamo pouzdane podatke da je ovdje u Štikovu i prije ove crkve bila također pravoslavna crkva posvećena isto Svetome Luki. To imamo u turskim podacima, samo ne znamo gdje je se nalazila, ali postoje podaci i o toj crkvi. Nenadići su se vratili u Štikovo nakon nekoliko decenija života u Srbiji. U Kostolcu na Dunavu živjeli su 43 godine. Obnovili su staru roditeljsku kuću i započeli novi život u selu gdje su se rodili i gdje su odrasli. Nije to laka odluka poslije toliko provedenih godina i ostaviti djecu i sve, ali ipak se vidim da nismo pogrešili kad se tiče i zdravlja i svega i to, i ovdje smo se tako sredili da imamo sve što smo imali dok smo živjeli tamo i vidimo se, čujemo sa djecom skoro svaki dan i samim tim što smo se mi vratili i obnovili tu kuću, sad i moja djeca imaju gdje doći, a hvala Bogu imamo im i gdje da odemo kod njih. Svaki dan se sve više uvjeravamo da nismo pogrešili, da smo donijeli pravu odluku, zato što odgovara po svemu. Imamo svoj mir, slobodu, opušteni, što nama i najpotrebnije u ovim godinama. A što je ono što ima, što pruža život na selu, napruža recimo život u gradu? Pa, mnogo toga. Upravo tu slobodu i mir. Nema žurbe, nema brzine života, nema buke. A to nam treba. Međunacionalnih problema odavno nema. I Srbi i Hrvati nose svoju muku, ćute i ne žale se. Nisu ni navikli jer znaju da ih niko ne bi ni čuo. Mir je najbitniji, a dok je mira bit će i života, kakvog takvog, kažu u Štikovu, jer većih problema odavno nema. Toga nema, nemamo mi tih problema više. Jednostavno, danas je takva situacija, mi živimo ovdje u sredini gdje žive i Srbi, pravoslavci i Hrvati, katolici. Mislim da teškoću današnjega vremena jednako, podjednako dijelimo i mi, pravoslavni Srbi, sa Hrvatima katolicima. Jer pošto ja opslužujem cijelu opštinu Drniš, ja vidim da jednako postoji pusta i hrvatska katolička sela. Ljudi odlaze u inostranstvo i to je nekako globalni problem nas uopšte. Mogu reći cijelo Hrvatskoj, a pogotovo ovdje u opštini Drniš. Problema takvih verbalnih nema. Možda imamo administrativnih problema kad hoćemo nešto da završimo, pa
se susretemo sa pojedincima koji još uvijek žive u nekom prošlom vremenu, pa oni mogu da eventualno naprave neki problem. Ali generalno problema nema, da. Ostavljamo Štikovo da mirno traje ispod obronaka Kozjaka i Svilaje, da živi svoju dalmatinsku samoću u tihoj izmaglici vremena. Živeće Štikovo čak i ako se u njemu više ne bude vijorio dim ni iz jedne kuće. Živjeće ovo selo, bar u sjećanju njegovih Štikovljana, koji su danas razasuti širom zemljenog šara. Sve dok je tako, trajeći i hram Svetog Luke, da svjedoči i opominje da priziva i doziva, čuvajući u svojoj porti grobove onih koji su sebe utkali u voljeno selo.